Dobrodošli u Dubrovnik, grad jedinstvene ljepote, bogate povijesti i nezaboravnih prizora. Naše putovanje započinje u staroj gradskoj jezgri, među kamenim ulicama, veličanstvenim zidinama i živopisnim trgovima koji svakoga posjetitelja uvode u poseban svijet Mediterana. Dubrovnik već na prvi pogled osvaja svojim šarmom, skladnom arhitekturom i atmosferom koja spaja prošlost i sadašnjost. Iako gradska vreva svjedoči o njegovoj popularnosti, upravo nas ona potiče da se nakratko izdignemo iznad grada i krenemo prema Srđu, mjestu s kojega se pruža jedan od najljepših pogleda na Jadran. Uspon prema Srđu otkriva Dubrovnik iz nove perspektive. Kako se udaljavamo od uskih ulica i gradskog ritma, pred nama se otvara veličanstvena panorama koja oduzima dah. S vrha Srđa pogled se proteže na crvene krovove stare gradske jezgre, moćne zidine, otok Lokrum i beskrajno plavetnilo Jadranskog mora. To je prizor koji savršeno pokazuje zašto je Dubrovnik jedno od najpoželjnijih odredišta na Mediteranu. Srđ je idealno mjesto za fotografiranje, uživanje u miru i stvaranje uspomena koje ostaju dugo nakon putovanja. Na Srđu se nalazi i tvrđava Imperial, važno povijesno mjesto koje posjetiteljima pruža dublji uvid u noviju povijest Dubrovnika. U njoj je smještena stalna izložba Dubrovnik u Domovinskom ratu od 1991. do 1995. koja kroz fotografije, dokumente, zemljovide, novinske zapise i kratke povijesne prikaze donosi priču o obrani grada. Izložba prikazuje razdoblje u kojem je Dubrovnik bio izložen napadima, ali i snagu, hrabrost i zajedništvo njegovih stanovnika i branitelja. Posjetitelji mogu vidjeti prikaze oružja i vojne opreme korištene u napadima na grad, kao i oružje kojim su hrvatski branitelji branili Dubrovnik. Ova izložba obogaćuje posjet Dubrovniku, jer uz ljepotu grada otkriva i njegovu snažnu povijesnu priču. Nakon obilaska Srđa vraćamo se u staru gradsku jezgru, još svjesniji vrijednosti mjesta kojim prolazimo. Šetnja Dubrovnikom posebno je iskustvo. Kamene ulice, palače, crkve, trgovi i stare kuće stvaraju jedinstven spoj kulture, povijesti i mediteranskog načina života. Svaki kutak grada poziva na istraživanje, fotografiranje i uživanje, dok zidine i skladna arhitektura ostavljaju dojam otvorenog muzeja pod vedrim nebom. U srcu stare jezgre nalazi se i Dubrovačka katedrala, jedna od najpoznatijih sakralnih znamenitosti grada. Njezino barokno pročelje, skladna unutrašnjost i bogata baština pružaju posjetiteljima trenutak mira i divljenja. Katedrala čuva vrijedan dio duhovne i kulturne povijesti Dubrovnika, zbog čega je nezaobilazna postaja za sve koji žele upoznati grad dublje od njegovih razgledničkih motiva. Nakon razgledavanja grada, plaža, more i zvuk valova pružaju savršenu priliku za odmor. Kupanje, večera i večernji mir zaokružuju dan ispunjen ljepotom, poviješću i nezaboravnim doživljajima. Dubrovnik je grad koji se ne otkriva odjednom, svaki novi susret donosi novu priču, novi pogled i razlog više za povratak.